Međutim, klasično uvjetovanje je odgovorno i za razvoj fobija, iracionalnih strahova od određenih objekata, situacija ili aktivnosti. Na primjer, strah od otvorenih prostora, strah od zubara, kojeg smo već opisali, strah od pasa, sjećate se primjera iz jedne od prethodnih tematskih cjelina. Svima nam je, pretpostavljam, dobro poznata priča o malom Albertu, malom dječaku koji je razvio strah od bijelog laboratorijskog štakora. Na sljedećim mrežnim stranicama nalazi se detaljan opis Watsonovog eksperimenta, te ga možete proučiti. Mnogi se naši strahovi, već spomenut strah od zubara ili strah od vožnje autom nakon što smo doživjeli prometnu nezgodu, strah od pasa nakon što nas je pas ugrizao, nauče putem klasičnog uvjetovanja. Ali, kao što možemo izazvati strah klasičnim uvjetovanjem, na isti bi ga se način trebali i riješiti. Kako? To je postupak koji nazivamo kontra uvjetovanjem, a odnosi se na klasično uvjetovanje novih odgovora na podražaje koji potiču neželjena ponašanja. U prethodno opisanim slučajevima straha radi se o slabljenju uvjetovanog odgovora straha, povezivanjem podražaja koji u nama izazivaju strah s novom reakcijom koja je nespojiva sa strahom. Ovaj je postupak u osnovi behavioralnih terapija. Zanimljivo je da se i okusne averzije klasično uvjetuju, tako što dođe do povezivanja određenog senzornog ključa, na primjer miris, okus, zvuk i sl., sa simptomima bolesti, kao što su mučnina, povraćanje i drugi simptomi, što dovodi do izbjegavanja tog podražaja u budućnosti. Dovoljno je jedno uparivanje neutralnog podražaja s bezuvjetnim odgovorom. Na primjer, pojeli ste bananu i bilo vam je mučno, mada sama banana ne mora biti direktno povezana s mučninom. Taj se efekt naziva Garcia efekt. Razmislite i odgovorite na sljedeća pitanja. Postoji li hrana koju ne možete konzumirati? Kada se javila averzija? Upravo prema toj vrsti hrane.